Pozdrav svima! Danas ću vam pokazati kako možete napraviti uvojke na kratko ošišanoj kosi bez korištenja figara ili bilo kojeg drugog uređaja koji kosu uvija uz pomoć topline. Prije svega, kako bismo lakše oblikovali frizuru, nanijet ću malo vode duž cijele kose. Zatim očišćavati. Nakon što ste blago smočili kosu, u ovoj fazi možete nanijeti neki od učvršćivača za kosu, poput pjene ili nekog drugog sredstva koji će pomoći da vaši uvojci ostanu postojani. Ja neću iskoristiti niti jedan učvršćivač jer moja kosa to jednostavno ne zahtjeva. Stoga ću odmah preći na sljedeću fazu, a to je da na glavu stavljamo traku uz pomoć koje ćemo napraviti uvojke. Dakle, poanta je pramenove kose omatati oko trake. Ovaj dio kose koji se nalazi naprijed, uključujući i šiške, podijelit ću u manje sekcije te omotati oko trake. Ostatak pustimo te ponovno uzmemo drugi pramen koji nastavljamo omotati oko trake. I to radimo u krug sve dok potpunosti cijelu kosu ne uvijemo oko trake. Kada ste cijelu kosu uvili oko trake, ostavite oko pola sata najmanje da se kosa osuši, odnosno da poprimi oblik koji smo joj zadali ovom trakom. Bok. Evo, pola sata je prošlo, vrijeme je da pogledamo rezultat. Traku samo povucite prema gore. A uvojci izgledaju ovako. Kako bi uvojci zadržali svoj oblik, učvrstite ih lakom za kosu. To bi bilo sve za danas, vidimo se uskoro. Pozdrav!